I još bi jednu inicijativu naglasio koju će Domovinski pokret u 5. mjesecu organizirati, to je 100. obljetnica rođenja Franje Tuđmana. Vidimo sada, sa odmakom vremena, koliko znači da na čelu države imamo državnika, to se vidi u kriznim vremenima, što više vrijeme odmiče, vidi se koliko je čovjek u takvim vremenima uspio stvoriti Hrvatsku državu, uspostaviti od evo današnjeg dana 10.3. gdje su nenaoružani ljudi se skupili 1991. godine, stvoriti u roku 4 godine vojnu silu koja je oslobodila sama svoj teritorij. Vidimo koliko to znači kad usporedimo to sa Ukrajinom, to je neusporedivo.